Još nije poznat uzrok posljednjeg onečišćenja vode, a iz HNS-a tvrde kako može biti povezano s odlagalištem Grabovica, koje se, kažu, moralo odavno zatvoriti. Bivša direktorica Čistoće napominje kako se ta lokacija nalazi u trećoj zoni sanitarne zaštite, u kojoj je odlaganje zabranjeno. Javnost je predočila i rezultate istraživanja koji su pokazali kako se traser, to jest boja z Grabovice, nakon 5 dana našao i na izvoru Omble, što je, smatra Gabričević, dovoljan dokaz i razlog za zabrinutost. Pretpostavljam da će mnogi u novoj gradskoj vlasti postaviti pitanje ili reći ne, nemate dokaz da je onečišćenje od prošlog tjedna bilo zbog Grabovice. Ja na to odgovorno tvrdim, nemate dokaz i da nije. Na čelu Čistoća Gabričević je bila godinu i pola. U tom je razdoblju pokrenula sanaciju i zatvaranje Grabovice, što nikad nije završeno. Ja sam vjerovala u zatvaranje onog trenutka kada je gradsko vijeće donijelo jednoglasnu odluku o zatvaranju. Danas ne vjerujem. Neke priče o projektima sanacije i zatvaranja koje slijede, to je samo prolongiranje, ništa drugo. Potpredsjednica Dubrovačkog HNS-a smatra kako se problem neće riješiti ni kada pročistač za vodu bude u punoj funkciji. Pročistač koji će biti u funkciji vrlo brzo ne djeluje na onečišćenje koje smo svjedočili prošlog tjedna. Znači, to je pročistač za mehanička onečišćenja, odnosno za zamućenje, jednostavno rečeno. Sasvim drugo postrojenje i projekt je potrebno pokrenuti da bi došli do postrojenja koje rješava biološko onečišćenje. Gabričević je pozvala gradonačelnika i nadležne službe da po žurnom postupku prestanu odlagati otpad na Grabovicu, da se ona zatvori te da se stupi u pregovore s Fondom za zaštitu okoliša koji bi sufinancirao troškove.